memorijalnu večer hrvatskih branitelja Domovinskog rata, policije Brodsko-posavske županije. Prije nego što krenemo sa službenim protokolom, molio bih da poslušamo himnu Republike Hrvatske. Trenucima tišine odajmo dužnu počast svima koji su sanjali, stvarali, ginuli i umirali za domovinu. Neka im vječna slava i hvala s nama su. Pozdravljam ovom prilikom sve vas nazočne, a posebice gospodina Jozu Ivića, župnika Evangelističke crkve, koji je večeras s nama. Dobrodošli. Posebno pozdravljam predsjednika koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata Brodsko-posavske županije, izaslanika ministra hrvatskih branitelja, brigadira Branka Cindrića. Prije nego što krenem s predstavljanjem naših večerašnjih izvođača i autora ovih prekrasnih slika ovdje, pozivam predsjednika udruge gospodina Golubičića da nam se obrati s nekoliko riječi. Poštovani skupe, izuzetno mi je čast i zadovoljstvo kao predsjednik udruge hrvatskih branitelja Domovinskog rata, policije Brodsko-posavske županije predstaviti vam skupnu likovnu izložbu i recitaciju autorske poezije i pjesme svojih članova kroz drugu likovno-literarnu večer hrvatskih branitelja. Uz obilježavanje predstojeće svetkovine Božića, kroz javni uvid u dio svojeg djelovanja, želimo dostojanstveno i časno predstaviti hrvatske invalide, dragovoljce i branitelje iz Domovinskog rata, te članove obitelji poginulih hrvatskih branitelja iskazati podršku istima, koji su se nakon ratnih trauma posvetili umjetničkom stvaralaštvu kako bi bez obzira da li su se umjetnošću bavili i prije Domovinskog rata obogatili sebe i druge, kao i cijelu društvenu zajednicu u kojoj žive i stvaraju. Srdačno se zahvaljujem svima vama na dolasku koji ste na ovaj način dali podršku njihovom umjetničkom radu, a posebna zahvala i puna podrška u daljnjem radu i stvaranju našim likovnim i literarnim autorima koji su nas obogatili svojim izvrsnim likovnim uracima, kao i autorima pjesničke poezije čiji ćemo stihove čuti. Ja bih iskoristio ovu priliku i uz predstojeću svetkovinu Božića želim vama i vašim obiteljima ispred udruge zaželjeti puno zdravlja, ljubavi, sreće i blagostanja, sretan Božić, te uspješnu i sretnu Novu godinu. Hvala. Protokolom je predviđeno da nam se obrate kratko i gosti, pa evo pozivam brigadira Cindrića
da nam kaže par riječi u ime ministra hrvatskih branitelja. Poštovani predsjedniče, poštovane dame i gospodo, prenosim vam pozdrave ministra hrvatskih branitelja, gospodina Tome Medveda, i on se zahvaljuje svima na radu. Rekao mi da posebno spomene udrugu policije Brodsko-posavske županije, kao i udrugu specijalne policije Slavonski Brod i udrugu Zebre iz Nove Gradiške. I da je prepoznao naš rad od svih udruga u Brodsko-posavskoj županiji i da mu je drago da se krenulo, znači, kroz kulturni dio obilježavanja događanja, znači, pripadnika postrojbi ratnih na temu Domovinski rat, a pogotovo, znači, kao duhovna govornja i literarna večer. U njegovo ime još mogu samo zaželjeti svima za Božić i Novu godinu sve najbolje, puno zdravlja i veselja, isto tako u svojim osobnim ime. Hvala. Evo, u uvodnom dijelu zaboravih pozdraviti posebno tamburaški sastav. Do jučer su se zvali tamburaški sastav Župe Duha Svetoga, no nakon informativnog razgovora od danas su tamburaški sastav udruge policije Brodsko-posavske. Evo, ja ću kratko, znači, predstaviti naše večerašnje autore, odnosno, Stjepane, daj malo tamo, molim te, na maršalu smanji. Evo, ovdje večeras možete vidjeti izložene prekrasne slike sljedećih autora. Stjepan Gabrić, hrvatski policajac iz Oriovca. Ivan Vrljić-Kinec iz Starog Slatnika, policajac, specijalac, bivši naravno. Inače, glave Domovinskog rata, ranjen u borbama za opstojnost hrvatskog naroda u Vukovaru. Nadalje, ovdje su slike Ivana Došlića iz Slavonskog Broda, pripadnika 3. gardijske brigade. Tu je i moj ratni drug Ivica Odobašć iz Grčina, koji se, evo, nakon rata počeo baviti i slikarstvom i pjesništvom, ne znam šta mu Bog dalje, ali evo, piše fantastične pjesme i slika još ljepše slike. Ivica Odobašć. Inače, dragovoljac Domovinskog rata, pripadnik 108. brigade, vraždije čete, ponosne i pripadnik vojne policije. Nadalje, također, jedan određeni broj prekrasnih slika jednog izviđača, diverzanta Drage Matoševića iz Davora. Mislim da su na ovoj strani njegovi radovi, pa evo, njih možete pogledati, on nažalost nije mogao doći zbog nekakvih obaveza. Od pjesnika i pjesnikinja ovdje imamo nazočnu jednu gospođu Ljubicu Senjić, dragovoljku Domovinskog rata. Pripadnicu 108. slavne brigade i 5. gardijske brigade. Nadalje, tu je gospodin Josip Lakušić, zvani Joza Bebrinski, a vjerojatno ovo Bebrinski dolazi zato što je iz Flakara. Pripadnik 3. gardijske brigade, višestruko ranjavan. Višestruko puta ranjavan, dragovoljac Domovinskog rata, bio hrvatski policajac 90. godine i dok nije nastradao, a sad piše prekrasne domoljubne pjesme koje ćete evo večeras imati prilike čuti. Evo, kako ja ne bih previše pričao, niste došli slušati mene, već ove naše pjesnike, pozivam Ivicu Odobašća da nam prezentira nekoliko svojih radova. Ispod otvorenog prozora. Kada budeš odlazila, zatvorila vrata.
ledeni vjetar što ulazi iz sjenke da ne rastavi, što ostale su skupa zagrljene ljubavi moja. Prozori su širom otvoreni i samo zavjese koje pomiče ledeni vjetar zadržavaju ih skupa nerazdvojene, a tako daleke. Još samo u kasnu noć do sjenke noćnika lutaju beskraje mraka i ne podnose se zajedno, naše se grle u posljednjem grču opraštanja. Sve je utihnulo. Ni poljubac za kraj ne čuje se. Samo vjetar kroz otvorena vrata razdvaja naše ruke isprepletene u zanosu i kao da plače ispod otvorenog prozora ljubavi moja. Pogled u budućnost. Na horizontu obasjan sunčevom svjetlošću slijepac. U tami traži spas i ne primjećuje, provalija je ispred njega. Oprostite mu sve grijehe učinjene u zanosu i shvatite. U tami on vidi sunčevu svjetlost, a ne zna korak naprijed znači smrt. Na horizontu stoji slijepac i ne vidi procvali cvijet na rubu provalije. A u rukama umjesto štapa drži goluba i mač, nadajući se oprostu ili osveti za sve neučinjene grijehe. Nije ljubljena. Samac u gluhoj noći nailazi na uličnu svjetiljku upaljenu. Podigne pogled u vis i tepa joj. Lijepa moja, lijepa si. Kada bih mogao biti noćni leptir, nježno te ljubiti, milovati, koliko mi ruka može dokučiti. A ljubav, kao tvoja svjetlost, obasjala bi me. Odlazeći u mrklu noć, u daljini, još se samo čuje. Ni ljubav nije ljubljena, nije ljubav, ni ljubav nije. I samo sjena rasvjetnog stupa svjedoči netko je prošao očekujući ljubav. Hvala. Hvala gospodinu Vodobašću. Evo, zaboravih reći, meni iza leđa vidite slide show sa jednom malom kolekcijom fotografija koje prate tijek zbivanja, odnosno aktivnosti naše male udruge koja broji 236 članova tijekom prošle i ove godine. Sveo se ovaj slajdić na nekakvih, mislim, 45-6 minuta, predugo bi trajao, imamo milijardu fotografija. Ali evo, pokušali smo izabrati nešto i svaka fotografija je sa određenog nekakvog događanja. Maybe I
sastavu Udruge policije Brodsko-posavske županije. Pozdravljam i novo pridošle, a posebice invalida Domovinskog rata, dragovoljca Domovinskog rata, ravnatelja ove gradske knjižnice, gospodina Ivana Stipića, koji nam se pridružio u međuvremenu. I naravno zahvaljujem mu se na ustup jednom prostoru bez naknade. A nije tako, ali evo, pozivam sada Jozu Gembrinskog. Je svaka cura mlada. Lipa snaša pa i mlada baka, to ti znade bećarina svaka. Od Osijeka tamo do Našica svud je puno udovica. I tudan je ovaj bećar išao, svaku redom je obišao. Od Županje pa do Vinkovaca najviše je bilo slatkih poljubaca. Tam su snaše penđer otvarale, u sobicu bećarine zvale. Od Požege pa do Vukovara, ma svud je lipo, lipo za bećara. Ovaj bećar kad namigne, malo kapu ščela digne, cura snaša širom ruke širi, tilo joj se cilo uznemiri. Slavonka me majka porodila, slavonski me mlikom nadojila. Baka mi je rubine otkala, još se sićam, vako je kazala. Čuvaj, dite, ovo bilo ruvo tkano, ne stidi se, nek je svima znano. Bile niti što i u tkanju stoje, neka navik krase tilo tvoje. Slavonio, gnjizdo si šokaca, natopita krvlju pravotaca. Nikle širom prostrane ravnice, mladi šokci i mlade šokice. Slavonio, navik ponosita, stojiš dična ponosita. Fala majci što je me porodila, fala baki što je me otranila, fala dado, dido stari, fala tebi prostrana ravnico, ponosan sam što sam natebnico. Evo, konačno i u Brodu, sve gradove skoro sam obišao, prošla 2 mjeseca su na poziv bunjevačkih Hrvata, vojvođanskih, sam gostao u Baškom Monoštru i u Sonti. Oni prolaze isto kao i mi, sve ih je manje, ali su snažni, jaki, jedinstveni i gaje zajedništvo. Mene su izabrali u šokačkoj poeziji da ih predstavljam ispred Hrvatske danas, ove godine tamo, po prvi puta i uistinu sam bio dobro primjen. A onda kažem, što ne bi ovako u Brodu nastupio po prvi puta, pogotovo kad je u pitanju udruga policajaca, postrojba koje sam pristupio ranih 90-ih, kasnije otišao u novo formiranu 3. gardijsku brigadu, 3. bojnu Brođana, svima poznatu i tako dalje, da ne govorim, ovo višestruko ranjavanje, 2 puta sam ranjen, samo da se zna. Sad ću vam jednu pjesmu pročitat, napisana je prije 10-ak godina i nalazi se u mojoj prvoj knjizi Gnjizdo šokačko, a koja i onda i danas i mislim i sutra će oslikavati ovo naše vrijeme koje proživljavamo na ovako jedan turoban način. Čini mi se pomalo izgubljeni i u prostoru i u vremenu i ne znam jel smo shvatili zašto smo toliko krv prolili. Sanjao sam sunce i ravnicu, sanjao sam šokca i šokicu, svoga didu ponosnoga i jedinog oca Boga svoga. Sanjao sam sunce i ravnicu i pitao Boga svoga, oca moga svevišnjoga, je li možda ovo greška da nas prati sudba teška, bremenita, od kada je svita. Nesreća nas prati vazda i ne daju da postanem gazda. Od poštena rada ne daju da živim, Oče Bože, pa smo kome krivi. Ko su oni što nas ruše i ne daju mira duše? Bog meni progovara, sa nebesa odgovara.
dao sam ti ovu zemlju lipu, polja, šume i ravnicu, vridnog šokca i šokicu, u rukama tamburicu, na prsima trobojnicu, u podruma rakijicu, kulim šunku i pušnicu. U štalama blago, da uživa i staro i mlado, a ti tražiš puno bolje. Radiš priko moje volje, zadovoljan nikad nisi, tražiš kruva nad pogače, mjesto smija, ti bi da se plače. Neki ošli, neku dalje pošli, misleć, bit će bolje, a stigle je sad nevolje. Ostavili oranicu, svoju miljenicu, ona pusta čeka i ne rađa, u kućama nastala je svađa. Niko nikog ne poštuje, ali se psuje, do neba se čuje. Ni djeca se ne raduju, o stariji svašta čuju. Malo vas je i malo se radi, ali ste stalno u zavadi. A nije Božjem srcu milo što i se s vama dogodilo. Ali zapamti da Bog svoje ne napušća, ne ostavlja i ne zamira. Slavonija ostati će živa i rodit će njena njiva. Strpljiv budi i ne boj se rada, bit će opet ko nekada. Vi što ostaste, vi ste temelj i budućnost nova, sunce u ravnici mojoj miljenici. Sanjao sam sunce i ravnicu, sanjao sam šokca i šokca. Prkosni grade na Savi, naš prkosni i ponosni grade na Savi, za tebe su naši stari vjekovima ratovali. Granica je Sava bila, mnoga krv se tu prolila. Žrtve nauk zaboravlja, pa nam povijest se ponavlja. Protiv nas se okrenuli oni što su s nama bili, s nama jeli, s nama pili. Zla horda oružje maše, da uništi sve što je naše. Jugo vojska sve im dade za krvničke te napade. Protiv mina i granata stade sestra uz svog brata. Da obrani ono svoje, na braniku čvrsto stoje. Krvožderi vaše glave nikad neće preko Save. Srca brodskih bojovnika lome vaša od čelika. Zemlja krvlju natopljena mnogih palih branitelja. Suze majki i plač djece, nade i upozorenja. Učili nas naši stari, tuđe poštuj, svoje voli. Zato, djeco, upamtite ove snažne riječi moje. Tko vaš grad napadne ili se samo dirnic sjeti, uvijek spremni budite za njeg i umrijeti. Suza na bijelom križu, dok gradom hodam, prati me sjena. Na bojovnike hrabre mnoštvo uspomena. Obilazim grobove palih bojovnika, što imaše srce jače od čelika. Dok drhtave ruke jedva pale svijeću, branitelje svoje nikad zaboravit neću. Za budućnost nek ostane, neka povijest pišu, da u svakoj stopi zemlje branitelji dišu. Putniče, namjerniče, stani i svijeću zapali, pomoli se za sve što su za dom pali. Na svaki križ bijeli jednu suzu stavi, ne daj da se žrtva briše, da se zaboravi. Hvala našoj grupi, a sada bih pozvao jednog starog bojovnika iz Stare Gradiške, odnosno sad je Slavonskog Broda. Naš je. Bio je tamo naš. Ivan Došlić. Teraz neću pročitati pjesmu, pročitat ću jedan sastav, jednu priču, istinitu priču koju sam posvetio svojoj majci.
Ovu istinitu priču posvećujem ponajprije svojoj majci. Također i svim ostalim majkama, suprugama i sestrama koje su svoju djecu, svoje sinove, braću, kćeri i muževe ispraćale na put u nepoznato. Potaknuti dokumentarnom emisijom o Domovinskom ratu na televiziji, u meni se probudiše sjećanja, potekoše kao rijeka nezaustavljivo. Prisjetih se mnogih već zaboravljenih detalja iz vremena ratnog vihora. Sa 23 godine krenuh u rat na putu nepoznato. Ne iz razloga što sam nekoga mrzio po vjerskoj ili nacionalnoj osnovi, nego da obranim i sačuvam ono malo sirotinje koje su otac i majka krvavo sticali cijeli život. Čak što više, imao sam dosta prijatelja drugih vjera i nacija. Najteže su mi padali rastanci i odlazak na bojište. Mada sam to skrivao, kao da mi je bilo svejedno, ali nije bilo. Izbjegavao sam majčin pogled sa suzama u očima, kao da se posljednji put vidimo. Tješio sam je, iako i sam sebe nisam mogao utješiti. Zagrljaji kao da su trajali vječno. Nije me mogla pustiti. Nikad neću zaboraviti sliku moje majke kako pere i krpa moju prljavu podranu i krvavu uniformu. Ruke su joj se tresle, jedva razumljivo u grču rekla je: Bože, čuvaj ga, sve ih čuvaj, da se živi i zdravi kući vrate. Samo mogu pretpostaviti kako joj je teško bilo. Pored nas 4 muškarca u kući, ona ostaje sama. 2 brata, otac i ja, svatko na svoju stranu sa svojom postrojbom. Više od 2 godine nismo se skupa sastali. Uvijek bi netko falio. Takav je bio raspored smjena. Ona je jadna samo ispraćala i dočekivala. O bojišnicama joj nisam htio govoriti, jer bi joj to još više uznemirilo. Sad, nakon toliko godina, samo mogu zamisliti koliki je bio njen strah. Jednom prilikom mi je samo napomenula da ne smije ni razmišljati o tom hoćemo li se i u kakvom stanju vratiti. Istina se, ginulo se i stradavalo. Svaki dan, a to sam morao prošutjeti. Na samom početku rata dala mi je krunicu i svete moći da me sačuvaju. Ta krunica je jako puno značila i mnoge nebrojene molitve uz nju je izmolila. Tu sam krunicu oko vrata nosio cijeli rat po svim bojištima, a u novčaniku svete moći i metak za sebe. Iskreno vjerujem da su me vjera i krunica sačuvali. Danas, kada ima svoju djecu i unučad, teško se postaviti u poziciju u kojoj je ona tada bila. Ne ponovilo se nikad više. Majko, hvala ti na hrabrosti, odvažnosti i ustrajnosti. Hvala i svim ostalim majkama, suprugama i sestrama koje su proživjeli isto ili slično, a najviše hvala onim majkama, suprugama i sestrama čiji se najmiliji nikad nisu vratili. Badnje večer. Na Badnjak odlazim na pomoćku. Dok lagano hodam gradom do male crkve u prolazu i gledam izloge. Bogato su ukrašeni i osvjetljeni. Sa svom tom raskoši i bljeskavilom, tankim bijelim pokrivačem i snijegom što sipi, brod je u istinu prekrasan i očaravajući. Unutarnji osjećaj sreće i ozarena lica prolaznika jednostavno me nose u neku drugu čarobnu dimenziju. Kristovo rođenje i Božić imaju posebno značenje i utjecaj na ljude. Pun blagasti stol i obitelj na okupu, od toga više ništa vrijednije nema. Slavimo i uživajmo u Božiću, ali ne zaboravimo sve one siromašne i usamljene, potlačene i obespravljene. Podijelimo s njima radost i veselje Kristova rođenja. Čestit i blagoslovljen Božić svim ljudima dobre volje.
Bravo. Nažalost, s nama večeras nije radi poslovnih obaveza, a obaveze su mu interventni je policajac, pa je na zadatku. A inače je član naše udruge i rado viđen uvijek ovdje. Jedan mladi, krasan čovjek, inače sin poginulog našeg hrvatskog viteza Krešimir Šimić. Nažalost nije mogao doći, ali evo ja bih molio gospođu Katicu Golubičić da pročita jednu njegovu pjesmu. Samo jednu domovinu imaš, u njezinoj skuti večeri svake ti liježeš i snimaš. Svakog jutra na izvoru potoka njezina svoje lice pereš, svakog jutra na grudi toj svoje plahte stereš. Da mirisi poljskog cvijeća u njima bivaju, dok utonjen u san spavaš spokojno. Samo jednu domovinu imaš, ona ti je i mater i čača, ona te je iznjedrila i dužnost ti je, čovječe, da časno nosiš ime Hrvata. I kad ti dođe smrtni čas, ti nemoj misliti na svjetska mora, na bečke parkove, na himalajske vrhove. Ti pomisli samo na nju, jer jedino će ona tvoje mrtvo tijelo snažno zagrliti. I jedino tu ćeš moći vječno i u miru snimati. U krilu svoje matere, u krilu svoje domovine Hrvatske. Prekrasna pjesma. Mito i korupcija. Snimljeno. Briši. Gadir Branko Cindrić u ime koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata Brodsko-posavske županije htio bi se na neki način zahvaliti našim tamburašima i pokloniti im jednu prekrasnu monografiju, još prekrasnije postrojbe 3. gardijske brigade, a posebice naše 3. bojne Kobri. Evo, ja sam isto dobio jednu na poklon i čast mi je bila primiti ju, pročitao sam je do sad bar 1-3 puta. Evo, brigadiru uručite tamburašima. Upravo nestalo. Napravit ćete jednu zajedničku fotku, pa kad budemo za jedno 100 godina gledali da nas imamo. Priveli kulturno-umjetnički službeni dio u kraju.
Predsjednik mi udara stalno u rebra, da ne zaboravim. Imamo i mi doduše skromniji su pokloni, točnije zahvalnice, priznanja našim izvođačima i svima onima koji su nam pomogli u realizaciji ove druge likovno-literarne večeri. Doduše ona bi se u stvari trebala zvati treća, jel, ali preskačem uvijek broj 3. Znači, imali smo u međuvremenu jednu večer pjesme i poezije o Novoj Gradišci prošle godine koja je također bila prekrasna. Vratili smo se ovdje u Slavonski Brod jer nam je nekako zgodnije, čisto tehnički, ne iz razloga što ne volimo ići u Novu Gradišku, radi organizacije, radi ovih mnogobrojnih fotografija, slika, i samo dio ih je ovdje izložen, jer jednostavno fizički nema mjesta koliko to naši ljudi godinama rade. Evo, ja bih molio predsjednika Željka Golubičića da uruči zahvalnice Ministarstvu hrvatskih branitelja. Molim izaslanika. Evo, može ujedno koordinacija udruga. Evo vas pozovem na službeni, znači naš domjenak i neformalno druženje. Poslušat ćemo još ovdje neku izvedbu, a svima vama u ime Udruge hrvatskih branitelja Domovinskog rata, policije Brodsko-posavske županije želim sretan i blagosloven Božić i uspješnu novu godinu. Evo, živjeli, još neko vrijeme se ovdje malo zadržimo, onda ćemo preći dole u salu.